Naslov knjige je dvoznačan. U prvome značenju nalazimo tri riječi. Metastaze jedne revolucije. Što jasno upućuje u kakvu su se razgranatu bolest, metastazu, pretvorio partizanski otpor fašizmu s jedne strane, uglavnom Hrvati iz Dalmacije, i borba protiv Hrvatske države kao takve, što je dolazilo s istoka, s druge strane. Naslov knjige ima i drugo značenje, koje u sebi uključuje pet riječi, meta i staze jedne revolucije. Partizani su često govorili o svojim revolucionarnim stazama, ali i o legitimnim metama. U novije vrijeme čuli smo kako je jedna od tih meta bio i Franjevački samostan na Širokom Brijegu. Dakako, sve je to u komunističkoj historiografiji prikazano kao bajka, puna idealističke borbe za jednakopravnost, bratstvo, jedinstvo jugoslavenskih naroda. Kako vidimo u ovoj knjizi, meta tih revolucionara često su bili potpuno nedužni ljudi, čija je krivica bila što nisu pristali uz njihovu revoluciju, što su možda previše znali ili što su možda previše imali. Uz uvodna i završna promišljanja, knjiga je podijeljena u tri dijela. Prvi dio nosi naslov Terra Incognita, nepoznata zemlja. U ovome dijelu opisano je stanje u zapadnim dijelovima Hercegovine prije ulaska partizana. Drugi dio nosi naslov Jesen. Jasno, radi se o jeseni 1944. Ovdje su simptomatični podnaslovi Prijelazi s istoka i drugi Dalmatinci u Hercegovini. Eto, tu nepoznatu zemlju od svojih žitelja došli oslobađati istočnjaci i Dalmatinci. Do njihova dolaska, zahvaljujući ponajviše monolitnosti pučanstva, ovaj prostor živio u relativnom miru, usprkos tom što je na okolnim područjima bjesnio rat. Sada se ovdje sve mijenja. Treći dio nosi naslov Zima. Tu su obrađena zimska zbivanja, odnosno ratovanja, 44. na 5. Kako su Široki Brijeg i Mostar bili glavne partizanske mete, tako su se ova dva grada našla i u autoru istraživačkom fokusu. Velik dio ovoga dijela knjige posvećen je pobijenim Franjevcima, kako onima na Širokom Brijegu, tako i onima u Mostaru. Autorov stil pisanja nije sasvim lagan, pa će neki kojima povijest nije struka možda reći da je teško ovo štivo, što bi se posebno moglo odnositi na uvodna promišljanja. Ali moramo znati da ova knjiga ne pripada u beletristiku, nego je izrazito znanstveno djelo. U knjizi je iznijeto mnogo činjenica koji se možda još pokoji živući sudionik tih događanja i sada sjeća. Isto tako, spominju se mnoga imena, što bi nekima moglo zasmetati, jer se možda radi o njihovim predcima. Ali moramo znati da povijest ne trpi selektivan pristup i prešućivanje činjenica, događaja, datuma i imena. Ova je knjiga napisana upravo prema tim načelima. Imamo dojem da autor ništa namjerno nije prešutio i previdio, ali smo svjesni da su arhivi, posebno oni beogradski, prepuni materijala u koji još nitko nije zavirio, a kamoli ih znanstveno obradio.
Zato bismo možda mogli reći da je ovaj znanstveni pothvat profesora Šarca zapravo pionirski posao i ogledni primjer kako će se trebati izučavati i pisati povijest života i smrti ovdašnjih ljudi, ratovanja, mir i mirenja ovdašnjih naroda. Na kraju kao usporedba. Evo nekoliko rečenica iz knjige Svetoga Augustina De Civitate Dei, gdje se opisuje rimski građanski rat koji su vodili Marije i Sula. Tu čitamo. Kao da se događalo 45. 6. 7. i 8. Teško je bilo prosuditi kada pobjednici više pobiše. Da li prije, kako bi pobjedili, ili poslije, jer su pobjedili. Zatim je u grad ušao kao pobjednik Sula, te na području javne zgrade, kad više nije bilo rata, nego je bjesnio mir. Bjesnio mir. Poklao 7000 onih koji su se predali i bili naravno nenaoružani. Ne u boji, nego pukom naredbom. I u cijelome gradu svaki je pristaša Suline stranke ubijao koga je htio. Pa se stoga sva ubojstva nisu mogla ni izbrojiti. Sve dok se nije Sulina tuknulo kako bi neke trebalo ostaviti na životu, da bi pobjednici imali kojima vladati. Te su stvari počinjene u miru nakon rata. Bajbur. Ne da se ubrza postignuće pobjede, nego da se ne podcijeni postignuto. Mir se u okrutnosti nadmetao s ratom i pobjedio. Jer dok je rat ubijao nenaoružane, mir je klao nenaoružane. U ratu je udareni, ako bi uzmogao, i sam udarao. Dok svrha toga mira bijaše, ne da preživi onaj tko je izbjegao, opet blagu, nego da se ne uzmogne braniti onaj koji umire. Dokinuta je granica između mira i rata. Štoviše, kao da je rat bolje štitio životna prava nego mir. Koji se bijes inozemnih plemena, koje je divljaštvo barbara, može usporediti s tom pobjedom građana nad građanima. Nikakvo divljaštvo, barem na našem prostoru, Njemaca i Italijana također, ne može usporediti s onim što učiniše partizani i to u miru. Kao da su preslikali i dobro naučili lekciju iz građanskog rimskog rata. Čuvši daleko od domovine vijesti o strašnim partizanskim zlodjelima nad Franjevcima u Hercegovini, prije svega na Širokom Brijegu početkom veljače 45. Bivši provincijal hercegovačkih Franjevaca, a tada generalni definitor i ekonom Franjevačkog reda u Rimu, dr. Fra Dominik Mandić, pisao je 12. ožujka 45. ovako dr. Fra Davidu Zrni, komisaru hrvatskih Franjevaca u Šikagu.
pišem ga, dakle pismo, krvavim srcem. Jer sam baš pred jedan sat dobio potanke vijesti od očevidaca o rasapu naše majke provincije. Valja napomenuti da Mandić tada još nije znao detalje o stradanju Franjevaca u Mostaru, među kojima je bio i dr. Fra Leo Petrović, aktualni provincija. A fra David Zrn, pišući Mandiću u kolovozu 45. kada su već bili poznati puni razmjeri uništavanja života tolikih Franjevaca, njihovih zgrada, dakle samostalna crkava, župnih kuća, odgojnih ustanova, iznosi potpuno crne prognoze za budućnost. On piše kako izgleda naša je provincija bila i nema je više. Teško se pomiriti s tom mislom. A pitanje je, hoće li nam ikada biti dano da mi, koji smo još živi, dođemo na golu ledinu i nakon 100 godina počnemo opet graditi iznova. U istinu, upravo kad su se Franjevci naveliko pripremali proslaviti 100. obljetnicu odcjepljenja od dotada stoljećima zajedničke provincije Bosne i Srebrne i dolazak na golu ledinu na široki brijeg, dakle od 1844. 1944. je nevjerojatan uspon u stoljeću koje je slijedilo, i to na svim područjima djelovanja. Uslijedio je, kako napisa Zrno, rasa i gotovo potpuno uništenje provincije. Srećom, nisu se obistinile Mandićeve i Zrnine crne prognoze o potpunom uništenju i nestanku provincije Hercegovački Franjevac. U godinama koje su dolazile, ona se podigla kao feniks iz pepela i uistinu je još jednom u 2000-ljetnoj povijesti crkve ostvarilo se ono što je davno rekao veliki Tertulijan, da je krv mučenika sjeme novih kršćana. Konkretno, krv franjevačkih mučenika u Hercegovini rodila je bezbrojnim novim zvanjima i novim velikim procvatom, te u ratu i poraču gotovo uništene redovničke zajednice. Upravo o tim najtežim i najtragičnijim mjesecima u Hercegovini, na prijelazu iz 1944. u 5. ne samo za Franjevačku zajednicu, nego općenito za crkvu u Hercegovini i za hrvatski katolički puk u povijesti, govori ova vrijedna knjiga doktora Ivice Šarca koju večeras predstavljam. Ona je svojevrsni nastavak na njegovu prvu knjigu Kultura selektivnog sjećanja, objavljenu prije 7 godina, a ujedno i neke vrste uvoda u sljedeću studiju ove trilogije, koja će obrađivati stanje u Hercegovini u svibnju 45. i susljednim mjesecima, dakle vrijeme najvećih pokolja Hrvata u Hercegovini i hercegovačkih Hrvata gdje god se tada nalazi. Autor se u maniri vrsnoga i profesionalnog povjesničara potrudio oko svih elemenata koji jednu ovakvu studiju čine vrijedni i nezaobilaznim dijelom vezanim za tematiku Hercegovine i Drugog svjetskog rata. Dolaska u Hercegovinu partizani nisu činili velike zločine, očito po naredbi s vrha, kako bi se pokazali kao prava narodna vojska. No to bolje upućenije nije moglo zabrati. Tako, fra Bernard Katić, onodobni kapelan u Posušju, u travnju 43. uspoređujući četnike, koji su već prolazili tim krajevima čineći strašne zločine nad civilnim stanovništvom, i partizane koji se prikazuju u pozitivnom ili lijepom svijetu, zapisuju. Međutim, može se reći da su partizani kudikamo opasniji od četnika. Ovi potonji, istina, bili su pravi bič Boži, ali bič koji kasnije brzo prolazi. Oni za ničim drugim nisu išli nego da iskali jalo osvete. Drugovi, naprotiv, idu za posve određenim ciljem provesti svjetski komunizam. Oni su se izdigli ne samo iznad plemenskih razlika, nego i narodnih, i prelaze preko svih trzavica, što ih prouzrokuje ludost nacionalizmu. Mjesto ovoga, oni se bave klasnom borbom i nije potrebno pretpostaviti da bi njihove metode bile išta obazrivije i humanije, samo ako se njima bude činile potrebne i bude za njih podesno vrijeme. Ukratko rečeno, četnici su ubijali tijelo, ovi su dušu, a, završava Katić, većma se treba bojati onih koji ubijaju dušu, nego onih koji ubijaju tijelo.
Ratova i ratovanja, u opisima ratnih razaranja, pogroma i masovnih ubijanja, može se pronaći više primjera takvih gradova, mjesta ili sela koja su uslijed žestine ratnih djelovanja ili eksplozije mržnje prema protivniku doslovno sravnjena sa zemljom. Neka poput Kartage prema legendi nakon razaranja čak i preorana. No malo ih je koji su jednim političkim dekretom bili osuđeni na potpuno iščeznuće iz povijesne memorije zabranom uporabe dotadašnjih imena. Takvu rijetku sudbinu iskusio je široki bijeg. Odluka ratnih pobjednika, u ovom slučaju jugoslavenskih partizana predvođenih komunistima, da se široki brijeg preimenuje nije bila motivirana nekim stvarnim ratnim razlozima, nego naknadno ugrađenim propagandno-simboličkim sadržajima, čija je osnovna zadaća bila predstaviti ovo mjesto kao neku neusvojivu radikalnu ustašku utvrdu, iako su obrambene snage uz pripadnike ustaških postrojbi činili još i pripadnici domobranskih kao i njemačkih postrojbi. Nisu komunisti slučajno širokom brijegu pisali kao o hercegovačkom Alkazaru. Naime, Alkazar je maorska utvrda u središtu grada Toleda, koju su u španjolskom građanskom ratu neuspješno opsjedale lijeve republikanske, a uporno branile španjolske nacionalističke snage, njih 1500, među kojima je bilo 550 žena i 50 djece. To da se od širokog brijega, po modelu Alkazara, stvori simbol hrvatske nacionalističke utvrde, za jugoslavenske komuniste značilo je s jedne strane istaknuti status legitimnog napadača, a s druge strane opravdati sve ono što se događalo nakon što je otpor svladan. A događale su se, danas znamo, masovne egzekucije i teški ratni zločini nad zarobljenim vojnicima i uhićenim civilima i franjevcima. No time se u potpunosti ne iscrpljuju razlozi za naknadno partizansko-komunističko učitavanje širokom brijegu uloge ekstremnog i žilavog uporišta. Tijekom tromjesečnih partizanskih opsjedanja, široki brijeg je dijelio sudbinu još nekih hercegovačkih mjesta na zajedničkoj liniji obrane i prema tomu nije imao istaknuti ulogu od primjerice Mostara ili Nevesinja. Pa ipak, partizanska i komunistička ratna i poratna propaganda razvila je nevjerojatno široku i šarenu lepezu priča upravo o širokobriješkom otporu. Javnosti su zbog bizarnosti najpoznatije verzije o franjevcima, navodnim mitraljescima i poljevačima vrelim uljem. Zbog čega je, dakle, komunističko-partizanska propaganda naročito nastojala difamirati široki brijeg? Jedan dio odgovora već je spomenut. Cilj im je bio opravdati vlastite zločine nad zarobljenim i uhićenim ljudima. Međutim, partizani su činili zločine i prije i posle osvajanja širokog brijega, u Čapljini, Stocu, Ljubuškom, Mostaru, pa i u Nevesinu. Ali nijedno od tih hercegovačkih mjesta ni izdaleka nije imalo tako ozloglašen status u jugoslavensko-komunističkoj propagandi kao široki brijeg, čak ni Ljubuški, koji je dao brojnije i daleko poznatije osobe u vrhu vojne i političke strukture vlasti Nezavisne države Hrvatske. Poznato je da partizansko-komunistička propaganda po dolasku u ove krajeve ni nakon višestrukih organiziranih pokušaja masovne indoktrinacije nije uspijevala ideološki pridobiti zapadno-hercegovački puk sve do završetka rata. U njihovim analitičkim elaboratima, koji su rađeni za unutarnju uporabu,
Kao ključna barijera početnom propagandnom neuspjehu komunista u hrvatskim dijelovima Hercegovine navodi se jak utjecaj katoličke crkve na narod, osobito na mladež, konkretno u zapadnoj Hercegovini preko najvažnije franjevačke obrazovne ustanove, Širokobriješke gimnazije. Žestokom ratnom propagandom htjelo se na mržnju prema širokobriješkim franjevcima mobilizirati i one eventualno kolebljive katolike, pripadnike dalmatinskih partizanskih jedinica. Kako se vidi iz nekih dokumenata pohranjenih u Vojnom arhivu u Beogradu, još su prije početka definitivnog partizanskog napada na Široki Brijeg, franjevci iz tog samostana proglašeni ustaškim funkcionerima i štoviše glavnim organizatorima jedne vojne akcije koja je u izvedbi združenih njemačkih i ustaško-demokratskih snaga uspješno provedena potkraj siječnja 1945. Petar Drapšin, komandant 8. dalmatinskog korpusa, to jest zapovjednik svih partizanskih snaga koje su opsjedali Široki Brijeg, vlastitom je rukom zapisao takozvani operacijski dnevnik pod nadnevkom 3. veljače 1945. Dakle, 3 dana prije početka napada na Široki Brijeg da će kazniti širokobriješke franjevce. A kako je ta kazna izgledala, pokazalo se nedugo potom. Fizičkom likvidacijom franjevaca i profesorskog kadra, devastiranjem samostanskog kompleksa, zapljenom gimnazije, promjenom imena Široki Brijeg i paljenjem franjevačkog knjižnog i arhivskog fonda na platou podno samostanskih zidina, sa svim tim aktivnostima komunisti su pokazali da im je krajnji cilj bio futurocid. Ubiti stari Široki Brijeg i uzeti ga franjevcima sa svime što je to mjesto dotada u njihovim rukama predstavljalo u kulturnom i odgojno-obrazovnom sustavu u skromnim hercegovačkim okvirima. 3/4 stoljeća kasnije mora se nažalost konstatirati da su u tomu uspjeli i da se posljedice ubijanja staroga identiteta Širokoga Brijega i uzimanja iz franjevačkih ruku nekada glasovite gimnazije i danas osjećaju. Svi mi koji dođemo sa strane, s pomješanim osjećajima hodamo po Brijegu. S respektom i divljenjem promatramo crkvu, samostalnu gimnaziju, u kojima je i oko kojih je zgusnuta tako kratka, ali jednom neobičnom povijesnom dinamikom nabijena prošlost, sazdana od začudno brza uspona jedne male redovničke zajednice s početcima ispod starog razgranatog hrasta i surovog uništenja njezinih najobrazovanijih članova i brutalnog prekida njihovih impozantnih kulturnih i pastoralno odgojnih postignuća. Tko god je došao sa strane i promatrao Brijeg, mislim da nije odolio zovu mašte i zamišljao što bi sve bilo s ovim mjestom da ga nisu ubili 1945. S takvim mislima i pomiješanim osjećajima divljenja i tuge, i ja sam večeras na Širokom Brijegu. No, to me ne sputava da iskreno izrazim duboku zahvalnost, najprije što sam uz pomoć meni dragih ljudi mogao ponešto istražiti, napisati o prošlosti ovoga mjesta, a evo u njemu i predstaviti knjigu. Uopće za nastanak i objavljivanje ove knjige zahvaljujem uredniku, recenzentu i predstavljaču, profesoru doktoru Boži Goluži, mom kolegu, i njegovom uredničkom timu, profesoricama Dragani Zovko i Martini Arapović. Također zahvaljujem i doktoru fra Robertu Juliću, recenzentu i predstavljaču, kojim je bio velike pomoći pri prikupljanju literature i arhivskog gradiva iz arhiva Hercegovačke franjevačke provincije. Za glazbenu podršku zahvaljujem Kati, Marijeti i Leonardi, kao i Lidi za svekoliku pomoć. Posebna zahvala da kako organizatorima ove promocije, gospodinu Boriku Jeliću, predsjedniku Granta Matice Hrvatske Široki Brijeg i moderatoru večerašnjeg programa magistru Ivanu Kraljeviću, također mom kolegu iz fakulteta. I na kraju, od svega srca, zahvaljujem svima vama, dragi Širokobriježani, koji ste svojim dolaskom učinili ovu večer u istinu meni posebno. Hvala.